U Hlebinama je održana središnja svečanost u povodu 50. godišnjice Galerije naivne umjetnosti. Vrijedna obljetnica bila je prigoda da se progovori o prošlosti i budućnosti naivne umjetnosti i njezinu mjestu na domaćoj likovnoj sceni. Predstavljena je publikacija Putovima Hlebinske škole i otvorena je izložba Borba Titana Ivana i Josipa Generalića. Galerija naivne umjetnosti u Hlebinama, otvorena 12. svibnja 1968. na potica Ivana Generalića, u 5 desetljeća djelovanja prolazila je, baš kao i naivna umjetnost, različite faze. Od zlatnog doba do godina kritičkog vrednovanja naive i naivaca. Malo po malo radimo korake koje možemo raditi. Svakako se slažemo i s prijedlogom Vladimira Crnkovića kojeg smo jučer čuli, a to je da bi trebao postojati plan otkupa građe, odnosno ciljano popunjavanje našeg fundusa, što mi pokušavamo i želimo napraviti. Stalni postav s donacijom slika Ivana Generalića za slavljeničku je prigodu upotpunjen zbirkom dijela Ivana i Josipa Generalića u privatnom vlasništvu Gorana Generalića. Radujem se skorom proširenju Galerije Hlebinama i vjerujem da će neka od djela koja danas imamo priliku ovdje vidjeti pronaći svoje mjesto u tom novom hramu naivne umjetnosti. Uz izložbu slika nazvanu Borba Titana predstavljena je i dvojezična publikacija Putevima Hlebinske škole. Naivna umjetnost je zauzela važno mjesto u povijesti umjetnosti i Hrvatske, ali ona je prepoznata i u europskim, ali i u globalnim stručnim krugovima. Naivci su zaista na najbolji način prezentirali hrvatsku umjetnost, posebno u onim zlatnim godinama. Uz izlagačku aktivnost Galerije naivne umjetnosti, ne manje važna je izdavačka djelatnost te ljetne radionice na kojima djeca i mladi uče o fenomenu hrvatske naivne umjetnosti nastalom u Hlebinama i Podravini.